Još nije gotovo, ruke su u zraku. Koliko dodavanja će još dopustiti? Kane se diže i rop... Kako obrana Šege i nevjerojatno. Još jedan šut i jesmo li uzeli? Uzeli smo loptu! Uzeli smo loptu 4 sekunde prije kraja. Imamo sve u svojim rukama. Kakva utakmica! Hrvatska je u polufinalu Europskog prvenstva na impresivan način.